Na glamuroznim zabavama 20. godina prošlog stoljeća uživat ko može. Alkohol je ilegalan, organizirani kriminal u začecima. Preko noći se obogatio i Njujorčanin Jay Gatsby, glavni junak koji pati zbog ljubavi. Prema knjizi Francisa Scotta Fitzgeralda rađeni su filmovi i dramske predstave, ali rijetki su se usudili moralnu ispraznost američkog društva toga vremena ispričati bez ijedne riječi. Leo Mujić pretvorio je ovo u balet, što nije učinilo mnogo ljudi i mislim da je napravio dobar posao. To se može vidjeti u koreografiji, kostimima, glazbi. Biće uistinu odlično. Meni što je interesantno je prikazati moć plesnog medija, naravno poznavajući činjenicu i baviti se činjenicu zašto je jedno delo postalo klasik, zašto se održalo današnjeg dana, zašto je ušlo u lektire. Okupio je Mujić sjajnu ekipu solista i baletana Splitskog HNK. 2 su mjeseca pokrete brusili do savršenstva. Stil koji smo izbrusili dobar je. Precizan, karakteran, vrlo težak i zahtjevan balet i siguran sam da se isplatilo. Publika će 100% guštat, zato što predstava dosta uvijek u akciji. Uvijek nešto se dešava, toliko puno likova unutra. Moja uloga Daisy nosi cijeli balet. Prolazi kroz mnoge emocije. Sretna je, tužna, sramežljiva. Ona je sve. Vrtlog emocija protutnit će s Ustipanom, jednoj od stalnih pozornica Splitskog ljeta. Zamišljamo da je ovo centralni park u Njujorku, tako da je to. Dijela američkih skladatelja savršena su zvučna podloga emotivno uzburkanoj plesnoj priči o dvojbenom moralu. Veliki Gatsby završi tragično i ipak nije tako velik, iako na izgled omiljen. Na pogreb mu ne dolazi gotovo nitko.